Dragi učenici, dragi učitelji, dobar dan i dobrodošli u današnju video lekciju iz tjelesne zdravstvene kulture. Moje ime je Zdenko Mićanović i učitelj sam u osnovnoj školi. Ova video lekcija namijenjena je učenicima 8. razreda. Atletske teme koje ćemo danas obrađivati su preponsko trčanje te orijentacijsko kretanje. Ovdje se nalaze odgojno-obrazovni ishodi. Najvažniji je ishod sata, a to je da učenik uočava i pravilno izvodi vježbe preponskog i orijentacijskog trčanja. Upute za rad, kod bliskog kontakta potrebno je staviti masku, po potrebi rukavice. Rekvizite je potrebno dezinficirati prije i nakon uporabe. Ako vježbate kod kuće, ili ispred kuće, ili na igralištu, prije vježbanja pripremite mjesto za vježbanje, osigurajte svoj radni prostor, osigurajte adekvatnu i primjerenu sportsku opremu, te pripremite bocu vode. U uvodnom pripremnom dijelu sata zagrijat ćemo mišiće i tijelo dinamičkim vježbama. Zadaci za učenike: niski skip, visoki skip, trčanje niskim skipom s bočnim kruženjem rukama naprijed i natrag, trčanje sa zabacivanjem potkoljenica, trčanje s izbacivanjem potkoljenica, križni korak, iskorac. Zajedno pogledajmo video prikaz. Sada kada smo se dobro zagrijali, možemo krenuti u središnji dio sata, a prva tema koju ćemo obrađivati je preponsko trčanje. Preponsko trčanje cikličko je kretanje s brzim kretanjem i prelaskom preko prepreka. Važan je osjećaj za ritam i brzinu kretanja. Tijelo će se brzo kretati ako je fleksibilno u trenutku prelaska preko prepona. Faze pretrčavanja su odraz, napad na preponu, položaj tijela nad preponom, doskok nakon prelaska prepona. Vježbe koje ćemo koristiti za preponsko trčanje su niski start, vježbe abecede prepona, prelazak prepona u hodu, napad zamašnom nogom bočno, tehnika prelaska odrazne noge bočno, preponsko trčanje u maloj pa sve većoj brzini. Moguće pogreške: dolazak preblizu preponi, odraz preko prepone, predaleko, preskakivanje prepone, peta odrazne noge iznad visine koljena nakon odraza. U sljedećem slajdu pogledajmo video prikaz. Thank you.
Sljedeća tema koju obrađujemo u središnjem dijelu sata je orijentacijsko trčanje. Potrebni rekviziti: čunjevi, zastavice, karte, upute, štoperica, kompas. Orijentacijsko trčanje je osmišljeno kao kretanje po nepoznatom terenu sa osnovnim ciljem pronalaska kontrolnih točaka u što kraćem vremenu. Učenici se kreću trčeći ili hodajući po terenu uz pomoć karte ili kompasa. Cilj je u što kraćem vremenu obići unaprijed određene kontrolne točke. Kontrolne točke obilježene su zastavicom, kapicom, čunjem. Učenik put između kontrolnih točaka bira sam. Čitav zadatak osmišljen je kao ispunjavanje jednog projektnog zadatka u kojemu se kriju etape: otkriti strane svijeta, smjer i duljinu kretanja, pronaći kontrolne točke, riješiti zadane zadatke, kreirati svoje dodatne vježbe za snagu, prepoznati rute kretanja iz plana evakuacije nakon potresa. U završnom dijelu sata cilj nam je smiriti organizam i vratiti ga u stanje neposredno prije početka sata. Koristit ćemo vježbe i stezanja. Pročitajmo, pa pogledajmo. Dragi učenici, došli smo do kraja današnje video lekcije. Hvala vam što ste vježbali. Lijep pozdrav!